Osjećam se s puno više energije, manje sam umorna, puno više zadataka uspijemo obaviti i regulirana mi je bolje probava sa tim načinom prehrane. Pa osjećam se odlično. Plan prehrane i vježbanje mi ide sa željenim planom. Znači na trening idem 3 puta tjedno, ponedjeljkom, srijedom i petkom u večernjim terminima. Vježbamo snagu, kardio, izdržljivost i na kraju je uvijek tabata. Najdraže vježbe su mi sa girijama. Vježbati snagu i stražnju ložu. Ovo je moja najizazovnija vježba koju baš ne volim, ali pomalo ide. To su sklekovi, ženski, jer muške ne mogu. Evo ih. Znači ako pojedem jednu cijelu čokoladu, onda moram voziti biciklu 2 sata da potrošim sve kalorije. Između trbušnjaka i čučnjeva uvijek ću odabrati rađe čučnjeve s girijom. Naravno da ljepši spol uvijek želi prije svega staviti fokus na dio stražnjice, oblikovati noge, oblikovati trbuh. No ono čemu ih mi učimo je da jednostavno trebaju na kraju krajeva trenirati cijelo tijelo. Naravno uvijek im se trudimo dati ono što žele i ono što im je potrebno. Na taj način jednostavno zadovoljiti i njihove potrebe zbog kojih su došli kod nas, ali i na kraju krajeva da im damo što kvalitetniju uslugu u tome svemu. Pa imam balansiranu prehranu, tako da mi je nutricionist uveo 5 obroka. Znači 3 glavna obroka i 2 međuobroka koja su onak snekovi, zdravi. Da li može biti voće, povrće ili sjemenke. Još se prilagođavam. Moram priznati, vježbanje mi je dobro sjelo, to mi odgovara i bolje se osjećam. Jedino malo muku mučim sa organiziranjem prehrane, kuhanjem, ali to ide, uspijevam. Uz pomoć nutricionista prehrana me je balansirana, tako da sad uspijevam imati zdrave obroke. Znači, za doručak jako volim pojesti jagode. To je sad sezonsko voće sa grčkim jogurtom i sa zobinim žitaricama. Živim sama, tako da sama sebi kuham. Dobro, mačka, mački ne kuham. Ali evo, uspijevam sama sebi doručak, ručak i večeru sve spremati po pravilima. Koristim Herbafast proizvode za 30 dana koji mi pomažu i pomogli su mi da bolje reguliram svoju probavu i nosim više tečnosti i vode. Pa glavna motivacija za vježbanje mi je da osim da izgubim kilograme i da steknem kondiciju i nadam se i da nakon ovog izazova će mi to ostati u mojoj rutini.